Step on the sand, purely made of our pain. Now it's time you reconsider. Htio bih ja predstaviti svoj bend, ovo je Ana koja svira violinu, koja je isključena i peva sa mnom. Ćao. Vlada namješta žice i svira bas. Ovo je Marko na gitari. Jelena na klavijaturi. I Relja se vratio, on svira bubnjeve. Hvala vam što ste tu. Thank you.
What a
Oh,